sam jači, preko svega koračim, znam da puno vam značim, zato slušaj. 18. rođendan u utorak bi proslavio Jakov Rubido. Svoju punoljetnost nije doživio, ali ostavio je dubok trag na svima nama. Njegova majka Ivančica i cijela udruga Jak kao Jakov trude se osvijestiti javnost o važnosti i težini malignih bolesti. Kao i unazad 4 godine, utorak je održan humanitarni koncert Jakovu u čast. Potrebna je potpora ovoga široke organizacije, ljudi da bi nam pomogli. Tako da tražimo i donatore, tražimo puno volontera. Ovdje ima danas preko 20 volontera, ne znam da li ste ih vidjeli, i na našem štandu i tamo gdje su izvođači i ovdje po dvorani. Ima puno mali volontera, znači oni uvijek žele sudjelovati kad imamo ovako. To je na neki način, to je, obilježavamo Jakovljev rođendan, pomažemo, skupljamo novce za oboljelu djecu, ali to je za sve one koji sudjeluju u našim aktivnostima. Ovo je rado za sve nas danas. Tom prilikom odazvali su se brojni karlovački glazbenici. Osim njih, bosutski bečari kao glavne zvijezde večeri gotovo se uvijek odazovu na koncerte ovakve naravi. Kako si, Ivane, nismo te dugo vidjeli, nešto si oslabio, smršavio, promijenio si frizuru. Ubile me obaveze, jako puno radim, tako da je taj tempo dosta žestok. I onda naravno čovjek ovako propadne kao ja, ali nema veze, ja se držim još uvijek i ja mislim da će to biti sasvim u redu. Malo sam sad i prehlađen i bolestan, ali evo, morali smo se odazvati na ovaj poziv, jako nam je drago da smo ovdje večeras. I ja se nadam da će ovo biti jedno lijepo večer. Tvoj fizički izgled se uveliko je izmijenio, shvatio si da je to važno u ovom poslu. Čekaj, ti želiš reći da ja prije nisam dobro izgledao? Znači, sad sam se urijedio, dobro. Nemoj mi zavjeriti, ali danas izgledaš bolje nego ikad. Pa to je kompliment. Šta ti kažeš, to je kompliment, hvala ti da, ovisi o danu. Kako sam raspoložen? Danas sam dobro raspoložen, iako sam bolestan, tako da ja se nadam da se to ne vidi, da se neće čuti večeras. Marine, što je s tobom, što ima novog, ti se voliš ovako pojavljivati u spotovima? Za razliku od Ivane, ja nisam bolestan, ja sam danas u redu. Ti si ostao isti, nisi se promijenio, nisi smršavio. Pa, u najgorem slučaju isti ćemo reći. Znači, nadam se da gori nisam ovoga. Ali kako Ivan kaže, stvarno, jako puno radim, jako puno sviramo, tako da dobro da smo opće ovoga. I došli do ovdje. Ne, to smo se morali odazvati stvarno. Ovo je veliki koncert, veliki projekt i želimo svim malim jakovima da budu jaki. Morali smo to doći podržati. Evo, upravo o tome sam htjela i pričati. Ovaj humanitarni koncert Jakao Jakov, što znači takav jedan koncert za vas glazbenike? Pa mi glazbenici uvijek se nastojimo, barem ja se nadam, većina glazbenika, odazvati na ovakve projekte. Sve što je problem što uglavnom glazbenici kojima ide, kao što nama trenutno stvarno nam dobro ide, jako smo zauzeti, imamo jako puno gaža, tako da ovo, budući da nije vikend, nemamo ništa zauzeto, mogli smo se odazvati, to nam, a puno nam znači. Puno nam znači kada možemo pomoći svojim angažmanom nekome, naravno. Odazovete li se, Ivane, tako svakom pozivu? Pa u biti svakom na koji se možemo nazvati, evo kao što je Marin rekao, znači koliko nam obaveze dozvoljavaju, mi zaista pokušavamo vratiti ljudima jedan dio toga što su oni nama dali, evo to nam je zaista čast i zadovoljstvo i uvijek ćemo tako pokušavati odraditi koliko možemo. Što je novo u tvornici Bosanskih večara? Novo u tvornici večara? Pa ništa, evo sad smo izbacili novi single Gdje smo sad, spot izašao prije nekih 2 ili 3 tjedna, koliko se dobro sjećam. Posljednji single sa albuma Budi tu, a nakon toga bacamo se ponovo u studio, radimo na novim pjesmama, na novom albumu. Malo ćemo promijeniti dosadašnji princip rada, vjerojatno i neke suradnike i tako. Mislim da će biti još bolje nego što je bio ovaj album i evo, ja mu se jako veselim. Prvi puta ste ovdje u Karlovcu, u gradu na 4 rijeke, održat ćete koncert. Kako vam se sviđa? Evo, kako vas se dojmio? Došli ste prije kojih 2 sata, imali ste prilike možda nešto i vidjeti?
Pa zapravo smo mi ovdje drugi puta, bili smo jedan put već kod nas na televiziji, ali prvi puta ovoga da imamo neki koncert. A zapravo što se tiče Karlovca, još ga nismo stigli upoznati, zato što mi uvijek žurimo, uvijek smo na knapu, gotovo kako je radni dan, pa onda mi smo daleko iz Slavonije, morali smo doći. Ali poslije koncerta ćemo ga upoznati, tako da sve to... Dobro. Sve ima vremena. A s čim povezujete Karlovac? Kad kažem grad Karlovac, recimo grad dobrih djevojaka, grad dobrog piva, grad na četiri rijeke? Problem imamo, znači mi smo... Ima više značnica. Mi smo za sada bili slabo u Karlovcu, znači ovo nam je tek prvi javni nastup u Karlovcu, što znači da nas morate prvo pozvati nekoliko puta, dobro. Pa da onda mi se zažalimo Karlovca, jer je on, ja vjerujem, jako dobar, jako zanimljiv. Dobro, Ivane, da li se što promijenilo po ljubavnom pitanju? Prošli put smo nešto razgovarali, načeli tu temu. Ne, pa evo sad kad me baš direktno pitaš. Direktno sam još uvijek zavzit. Da, još uvijek sam u istoj sretnoj vezi, evo. Lijepo. To je isto lijepo, da. A Marine, što je s tobom? Ja ću se ponašati kao zvijezda, ja neću odgovoriti na to pitanje. Okej, ja sam u društvu, dame i gospodo, velikih zvijezda. Evo, došlo je vrijeme da prekinemo s ovim intervjuom, idemo pogledati kako oni zvuče na našoj pozornici i naravno uživati u ovom humanitarnom koncertu Ja kao Jako. A gdje smo sad, kad snove smo iskupili, jednu smo ljubav upili, srušili što smo gradili, gradili u dvoje. Nemoj se više truditi, ja ti ne mogu pružiti više od ove ljubavi moje, a tebi premalo to je. Nemoj se više truditi, ja ti ne mogu pružiti više od ove ljubavi moje. A gdje smo sad? Sad kad došla si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj sad. Sad kad došla si, ova ljubav neće prestati, ni ova noć, ni ovaj dan, ni ovaj život, ni ovaj sad. Kao gost iznenađenja na pozornici se pojavio Ivan Dečak, popularni frontman grupe Vatra. Poučeni uspjehom pjesme Tango, upitali smo ga koliko mu dobro ide taj ples. Pa uvijek se odazivamo na humanitarne akcije, pogotovo ovakve ozbiljne organizirane. Ako možemo ikako pripomoći, tu smo. Koliko si već puta zapravo ovdje bio u Karlovcu, koliko te oduševio, čime te to oduševio? Jako puta smo zapravo, puno puta smo zapravo prošli iznad Karlovca, ova zaobilaznica, ali smo često i svirali u klubovima, na trgovima. Doći ćemo ove godine, jedan veliki koncert ćemo imati u Karlovcu, ne smijem vam još otkriti, ali vidit ćete, znaćete sve. Lijepo je u Karlovcu, uvijek je super, ovaj grad je prekrasan, ove rijeke u gradu su divne, ljudi su divni, što je najbitnije, tako da u Karlovcu uvijek lijepo. Što je s novo s Vatrom? U jako puno stvari. Završili smo album, izaće u 9. mjesecu. Izbacili smo 3 singla koji ga najavljuju, to su Tango, Saturn i aktualni singli koji se zove Kraj. U 9. će izaći još jedan singl, non stop smo na koncertima. Znači ljeto je prepuno? Je, jako smo sretni, zahvalni svima koji su nas angažirali za koncerte i svima koji dolaze na koncerte, thanks. Ok, evo i prije samog kraja, prije nego što Ivan ode na pozornicu, ja ću iskoristiti priliku, hoću da znam njegovu pjesmu Tango na pameti, moja kćer isto tako, ja ću njega pitati i provjeriti njegovo znanje o tangu. Možemo li zaplesiti jedan tango? Ja ću uzeti mikrofon kao ružu. Ja sam ti katastrofalni pjevač, tako da ne mogu ti pomoći. Pjevač. I pjevač i plesač, da. Loš sam plesač, ja sam ti učio plesat u nekim zadimljenim disko klubovima gdje baš nema puno mjesta, pa ti je sve što znam i ovaj neki džir. Ajmo. To ti je sve što znam od tanga. Ćao ljudi. Samo mi stani na prste, odgrizi mi usne, gorko, slatko, kao tango.
crno i crveno, stani mi na prste, odgrizi mi usne. Podsjetimo, udruga Jak kao Jakov u protekle 4 godine pomogla je 140 djece sa više od 1 000 000 kuna. Nadamo se da će i Karlovac pripomoći prosjeku.